Ukoliko imate bolesnu kralježnicu, jedan od ključnih razloga zašto je imate je biti će kroničan nedostatak bitnih nutrijenata, specijalno određenih vrsta minerala. U današnjoj emisiji ćete saznati koji je broj jedan mineral koji je ključan za vašu zdravu kralježnicu. U kasnijoj jednoj emisiji ću vam dati još nekoliko izvanrednih preporuka kako i na koji način ćete zapravo trajno i prirodno i sigurno liječiti vašu bolesnu kralježnicu. Gledajte današnju emisiju, bit će vam izuzetno interesantno. Ovo što vam želim danas pričati, ja vam sa svojim pacijentima preko 23 godine rada i ovdje u svojoj ordinaciji, gledam svaki dan. Ovo mogu reći iz moje vlastite perspektive, bez da sam ikada pročitao nekakvu knjigu ili učio nešto vezano uz kralježnicu. Jedan od onih glavnih razloga zašto vi imate bolesna leđa biti će nešto što se nazivaju artrotske promjene. I to je jedan od onih najčešćih uzroka zašto ćete vi sa vremenom dobiti ukočenost, bolove, recimo i slične vrste tegoba. Jer naša kralježnica je jedan specijalni dio našeg organizma i specijalno je građena od ključnih elemenata. I ono što se primjećuje, i to su današnje generacije sve prije i prije dobivaju ključne promjene na samoj kralježnici. Prije svega oštećujete i gubite iz samih kralježaka ono čeg su oni sastavljeni i specijalno uništavate nešto što se naziva hrskavica. Jer svaki kralježak sa jednim na drugim je kralješkom spojen sa specijalnim vrstama zglobova. I što se sa vremenom događa, a uzroci su raznih vrsta, vi pomalo oštećujete samu strukturu kralježnice, samu hrskavicu, počinje se stvarati bolovi, ukočenost, upale i sl. I ono što se zapravo događa, glavni i najvažniji mineral za zdravlje vaše kralježnice biti će apsolutno kalcij. I mi kada govorimo o samome kalciju, u specijalnom, možemo reći mineralu, koje kada recimo govorimo o njemu, recimo zdravlje kostiju vam je obavezno prva stvar što vam padne na pamet. Međutim, njegove prednosti nadilaze pomoć u izgradnji i održavanju jake skeletne strukture. Ovaj mineral je također potreban za regulaciju srčanog ritma, pomoć u mišićnoj funkciji, regulaciji krvnog tlaka, razine kolesterola te uključen u brojne funkcije i signalizacije živaca i mnogo toga. I ajme sad lijepo saslušajte. Ja izuzetno rijetko u ordinaciji slušam da pacijenti su bolesni samo recimo od samih bolesnih leđa. Jer puno puta vi imate istovremeno visoki krvni tlak i dijabetes, probleme sa probavom, sa kolesterolom, recimo sa mišićima. A u svemu tomu igra ključnu ulogu sami kalcij. Da ne govorim da jedan od ključnih razloga zašto imate sve ove simptome biti će poremećaji ili upale onih živaca koji izlaze iz vaše kralježnice. Jer sam puno puta rekao na mome kanalu, iz cijele kralježnice u sve dijelove naše organizma idu živci. A živci isto tako ne mogu funkcionirati bez normalne razine kalcija. Kalcij kao takav super je za strukturu kralješka, funkcioniranje naravno hrskavice, zglobova, mišića, srca, sve ono što vama zapravo treba. I mi kada govorimo o samome kalciju, možemo reći da on pomaže u kontrakciji mišića, čak u zgrušavanju krvi. Potreban je za normalno komuniciranje između stanica, apsolutno je bitan za kontrolu samoga krvnog tlaka. I ono što je recimo interesantno za reći. Kalcija je 99%, od cijeloga u našem organizmu se nalazi u kostima. Isto tako i u samoj kralježnici. Tek 1% se nalazi u drugim strukturama u našemu tijelu. I još je interesantnija situacija. Taj kalcij se nama tijekom godine dolazi i odlazi u određenim vrstama intervala. Računa se da otprilike 20% kalcija se svake godine razgradi u tijelu i zamijeni novim kalcijem. Odnosno, stare stanice u kostima se razgrađuju i odumiru, a na njihovim mjestima rastu nove same stanice. I to je ono ključno za reći. Kalcij tijekom godine on mora proći tu obnovu, odumiranje samih stanica. Mi kada tu perspektivu prekinemo iz nekih razloga, mi dobivamo sve one karakteristične simptome bolesnih leđa. I vi, ako mislite imati adekvatno funkcioniranje kalcija u vašem organizmu, jedna od onih ključnih uloga ima specijalno nešto što se naziva fosfor. Jer kalcij i fosfor zajedno djeluju za zdrave kosti i same zglobove. Isto tako kalcij i magnezij djeluje zajedno za zdravo srce i zdrave krvne žile. Međutim, ono što je enormno bitno za reći, da se vama kalcij u organizmu pravilno razgradi, enormnu ključnu ulogu će imati vitamin D. A lijepo mi sad shvatite. Kalcij, fosfor,
magnezij i vitamin D su nevjerojatno bitni nutrijenti za vašu zdravu kralježnicu. Veliki broj vas ništa od toga ili jako malo zapravo adekvatno unosi. I kad unosite, ne razmišljate koje su potrebite dnevne doze, jer puno puta čak i prebacite, pa stvore se veliki problemi. Dakle, ako uzimate kalcij, morate apsolutno uzimati vitamin D. Vitamin D ćete mi uzimati u sunce, pravilne namirnice ili zdrave dodatke prehrane. I vi kada želite uzimati kalcij i želite zaštititi vašu kralježnicu na najbolju moguću perspektivu, apsolutno preporučene dnevne doze koje ćete uzimati biti će muški od 19 do 70 godina, bit će 1000 mg dnevno. Iznad 70 godina 1200 mg dnevno. Žene od 19 do 50 godina 1000 mg dnevno, za osobe ženskog roda iznad 70 godina 1200 mg dnevno. I ono što bih vam rekao, studije apsolutno pokazuju da su kalcij i magnezij praktično dva minerala koji najviše nedostaju u cijelom našoj planeti Zemlje, osobama u kroničnom su nedostatku. Jeste me lijepo shvatili? Ukoliko želite imati zdrave funkcionalne kosti, da ne kažem spriječate artrotske promjene, osteoporozu, osteopeniju i sve one tegobe, morate razmišljati puno prije. Specijalno vi svi koji imate preko 40-50 godina. I specijalno žene, jer vi ste još većem problemu čak puno puta od samih muškaraca. Dakle, ovo mi sve uzimajte, imat ćete enormno povećavanje zdravlja, dakle, vaše kralježnice. Međutim, ako želite još imati bolju perspektivu, još ću vam nekoliko stvari preporučiti. Isto ono što preporučujem mojim pacijentima u ordinaciji. Apsolutno redovito koristite za zdravu kralježnicu, redovito nešto što se naziva SAMe, savršeni dodatak prehrani izvrstan za bolove. Apsolutno uzimate glukozamin i hondroitin na duge staze i nešto što se naziva MSM prah, 1000 mg recimo 2 do 3 puta dnevno. I sve ove dodatke prehrani možete super jednostavno kupiti u dućanima zdrave hrane ili recimo putem interneta, dakle super perspektiva. I naravno uz adekvatnu promjenu načina života, dakle moramo zdravo živjeti, uzimati pravilne nutrijente, naša kralježnica ide na puno bolju naravno perspektivu. A svi moji dragi gledatelji, kako se vi borite protiv bolesne kralježnice? Ajde komentirajte ovdje dole ispod video zapisa, pišite, druge osobe će vjerojatno želiti čuti vaše mišljenje, mislim da će vam biti izuzetno naravno interesantno. A svi vi koji želite da vas ja liječim od bolesne kralježnice, super jednostavno možete nazvati moju ordinaciju, ovdje Aura centar u Valpovu iz Hrvatske, kontaktirajte na ove brojeve telefona, dobit ćete moju praksu, dogovorite termine i ja ću vam dati najbolje prirodne opcije i najbolje medicinske opcije liječenja bolesne kralježnice. A ukoliko želite ovakve i slične video zapise zdravstvenog tipa primati svaki dan, ovdje dole ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal, pa ću vas ja osobno svaki dan savjetovati uz video zapise o najboljim prirodnim opcijama, naravno, liječenja. I prije nego što mi odete, moji dragi gledatelji, imam jedan savršeni video zapis. Pogledajte ovdje pored mene u ovom malome prozorčiću imate jedan savršeni video zapis koji govori točno o broj 1 vitaminu koji je ključan za zdravlje vaše kralježnice. Ukoliko se interesira koji je vitamin koji će vam značajno pomoći, pogledajte ovaj video zapis pored mene. A svi moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite, pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.